Dragi prijatelji, poštovani gosti, zadovoljstvo mi je čast pozdraviti vas u ime Gradske knjižnice Kaštela koja je organizator izložbe slika udruge Art More. Inače, ova izložba je ujedno i završno događanje koje se održava u sklopu ovogodišnje proslave Dana grada Kaštela. Tema masline, mora, podmorja, otoka i općenito Dalmacije, kao samo jednog djelića naše prekrasne domovine Hrvatske, zaintrigirala je mnoge pjesnike i umjetnike koji su obrađivali na različite načine. Večera ćemo vidjeti na kakav način su o maslini uz pomoć akvarela, ulja i ostalih tehnika progovorili likovni umjetnici, članovi udruge Art More. Inače, likovna udruga Art More osnovana je 3. svibnja 2011. godine. Iako je sjedište udruge u Splitu, njeni članovi su vezani za grad Kaštela, mjestom stanovanja ili mjestom rada. Nastala na inicijativu likovnih umjetnika, udruga razvija i promiče likovne i primijenjene umjetnosti te ljubav kod djece i odraslih prema moru, podmorju, otocima i Dalmaciji kao i svim njenim dijelovima. Nakon kratkog predstavljanja udruge poslušajmo žensku klapu Neveri. Predsjednik udruge Art More je profesor Rudi Milat, inače profesor likovne kulture u osnovnoj školi Kneza Mislave Kaštelske Ćurke. Završio je srednju umjetničku školu u Splitu da bi 1983. godine diplomirao na umjetničkoj akademiji u klasi profesora Petra Jakelića. Pa dajem riječ profesoru Milatu. Odmah dobro večer, zahvaljujem da ste došli ovako velikom broju na ovom ne baš lijepo vremenu. Drago mi je da mogu imati već evo i drugi put u ime udruge čas da govorim, odnosno da imamo izložbu. Ova izložba, vidjeli ste, tematski je vezana za masline i ovom prilikom zahvaljujem Gradskoj knjižnici grada Kaštela što nam omogućila i pomogla pri realizaciji ove izložbe. A s druge strane, i eto, na jedan način pohvaljujem i drago mi je da nas županija prati, da nam pomaže udruzi. I nadam se da ćete kroz ovaj program, osim slika, i vidit ćete recitacije i tako dalje, da ćete doživjeti jednu cjelinu. Eto, hvala još jednom put što ste došli u ovolikom broju. Naša najstarija članica. Ja ću se sama predstaviti. Evo ja kao najstarija članica, uvijek imam neku potrebu, ili vaš, ću biti spontan, i da najprije izgledam.
Ali sam sad u njihovoj grupi i tako će nastaviti. Ja sam imala jednu cijelinu prije nekoliko godina i to je bilo vrlo uspješno, jer ovo je prostor koji je tako inspirativan i svi organizatori i tako dalje, to ću se na kraju zahvaliti. A sad ću malo se posjetiti nečega. Maslina je bila dovoljna inspiracija našoj likovnoj udruzi Art More da na svoj način iz različitih i različitih izričaja pokaže svoje radove. To se u ostalom i vidi. Naš predsjednik, profesor Rudi Milav, stvara svoje rekompozicije gdje na poetski način sjedinjuje lik žene, more, masline, barke, te stvara krajolik koji je naša sudbina. Što može biti viši sažetak našeg postojanja i tog sklada u ozračju pozlačenih listića? Nada Delić, moja kolegica, likovna umjetnica na suvremen način oblikuje svoju maslinu u pokretu zagrljaju, čak i blizu tih maslina ona. Tu su živa bića koja daju novu dimenziju njenom slikarstvu. Naš Goran Kuzmanić, blizu je, umjetničkom fotografijom na kreativan način stvara stoljetnu maslinu u svim njenim segmentima. Ponosni smo svi jasno što smo tu rođeni i što će nam ona dalje dati ovakove motive za život i stvaranje. Pružati će nam te velike mogućnosti. Baki, ne vidim ga. Tu je. Izvinjavam. Dizajniran nakit, to ćete već vidjeti, unikatni nakit. I tamo je maslina poslužila u brojnim njegovoj izražaju, u drvu, srebru, metalu. Pogledajte, vrlo interesantno. On će dalje nastaviti, uvijek je imao inspiraciju More Kamenčići, a sad je maslina. A sad samo kratko o sebi. Ja kao najstarija članica ove mlade likovne udruge, Art More, Split, bojom misli, dajem emocije ljubavi, veselje, razigranosti, ljepote koja nas okružuje. Ako ovo sve dodirne naše posjetioce, jasno i drugi put, sigurno je da će to biti moja radost stvaranja, a što ima više vrijednosti od toga, što je vrijednije od toga. I sada da zahvalim i mojim dugogodišnjim prijateljima iz Kaštela, mi je da smo u Splitu živimo, ali mi smo stalno povezani. One su se više nego potrudile, kao uvijek me prate, i one će sa svojim slasticama, koje su sigurno tamo, ovu večer malo još i razveseliti, zasladiti, bravo. I veselite se, družite se, razgovarajte se. Svima opet još jedan put zahvaljujem, ovo je za mene nova osoba koja će sigurno ovdje mnogo toga pokrenuti. Eto, toliko. Zahvaljujem svim članovima udruge Art More, od najmlađih do najstarijih na predstavljanju i ponovno najavljujem Klapu Nevenje. Oh!
zahvaljujem Klapi Neveri na večerašnjem nastupu. Možete se vi osladiti sa slasticama. Maslina, to drvo života, je od uvijek bila i ostala nepresušan izvor inspiracije brojnim likovnim umjetnicima, pjesnicima i piscima, pa je kao glavna i osnovna tema obrađena u brojnim književnim antologijama. Naravno, ni Kaštela nisu izuzetak. O Maslini su pisali i još uvijek pišu i brojni kaštelanski pjesnici, čije ćemo stihove večeras čuti. Stihove kaštelanskih pjesnika o Maslini čitaće članovi udruge Sveti Jeronim iz Kaštel Gomilice, Iva Barun i Ivica Kelam u sklavijsku pratnju Valentine Mustapić. Tomislav Antunović, Maslina. Za kršnu maslinu ubijačim ponosno žišća, čači mi Joške did je priša. Prišla da je 200 godišća i zato starkom su je zvali koliko se sića. Krošnja nam je bila nesagledna kanogora, da bi u njom i dva stada se izgubila. Tapinu i on tri čovjeka nisu mogla obuhvatit, a pet njih bi je češalo kad bi rodila. Po njom je čača ladova, odmara se i uživa, i umoran za litnje žege, oči bi sklopija. Kao otvoreno nebo, u nju je gleda. Samoćajno se Joške ni molija. S njom se kad ite radova i ponosija, najdraže će od oca naslidija. Pa je, sićan se, kad i uvijek uredija, klaštrija, tribija, gnojija i vavi govorija. Sinko, maslina je druga mater, maslina je naš život, jer bo njim pojem kravana se rani i koza i tovar, njim drvim ognjiće nam se dimi, njim uvijena je blagoslov. Tako mi je čača govorija i često ponavija, samo čak onda nisam razumija. Tik danas, kada našim pojim nima maslin, razumim i više vengojika govorija. Masline cvatedu, Miroslav Luketin Sarajče. Masline cvatedu, resadu, činidu trepećala, kao srebra učinjena, po burinu drčedu u izabiranju. Do nikega vrimena ukazat će se rod, ota čudesna pritvorba, sakrivena joku težaka. Miroslav Luketin Sarajče. Masline restedu. Maslina je vizanji godišći u modi. Maslina je u poje dovela i one ča su mislili da je zemlja vuk i da će je grist. I da ako budu jemali žuje na rukan, u elite neće domoću list. Ma dobro je da je ovako i da maslina budi, more bit da ćemo preko masline postati žaci, a more biti i judi. Bijačka maslina, Milan Hođić. Iz kamena maslina kao Božji dar, mladice nove raspliću zeleni trag. U cvjetnom svibnju zvijezda nebeska uljeva žar u plameni sjaj. U tvrdu listu svjetlo za hram, zreli plod naša hrana i spas. Ispod stare bijačke krošnje žulj i stoljetni znoj štelanski. Na visokoj grani golubica moli i traži spokojan dan i ulje za svijeću na oltaru. Radoje Kabaldi Đugu, maslina. Zelena ka more, s resom ka kiticom, s tapinom širokom, tvrda i svačvorna, resla jesanticom, iznova. A godišća moja i stolitnje rane, ni bilo kad brojit, raja tvajalo je. Zlato moga ploda, za sve je stvoreno, od križa kršćenja do smrti stavljeno. Sve bure, nevere, juga i orkane, nabrojit ne mogu ni sve moje grane. I morje strašne, rati, zle godine, išli su uzame, pasavalo je vrijeme.
Ali još tude stojim, stalna, stanovita, neka nova dica broju moja lita. Biću vavik ovde, zelena ka more, s resom ka kiticom, reću snova s dicom. Hvala članovima udruge Sveti Jeronim. I za kraj poslušat ćemo još jedan glazbeni broj u izvedbi Valentine Mustapić, učenice 6. razreda glazbene škole Josip Sarac. Thank you.
hvala Valentini Mustapić na ovoj nadahnutoj izvedbi. Očito je kako će knjižnica uskoro morati organizirati samostalan koncert, Valentini. A sada vas pozivam na razgledavanje slika članova udruge Art More, koji su na njima najdraži način uz pomoć boja i kistova izrazili svoju ljubav prema maslenim moru, kaštelima, lijepoj Dalmaciji i Hrvatskoj. Nakon toga se možete okrijepiti u sramu s kojom su se krijepili naši preci, kaštelanski težaci, odnosno slane i čune i feticu sira. Sve je napravljeno u kućnoj radinosti članova udruge osim Coca-Cola. Srdačno vam zahvaljujem na... i dogodine će i to. Srdačno vam zahvaljujem na večerašnjem dolasku i želim vam ugodan nastavak večeri. Hvala.